Vrnuti na situaciju ostavke ravnateljice USKOK-a Vanje Marušić i odnosa sa glavnom državnom odvjetnicom, te reći da je jučerašnji zapravo sastanak glavne državne odvjetnice sa premijerom, nakon što je ravnateljica USKOK-a dala ostavku, pokazatelj da zapravo evidentno nemamo potpunu razdvojenost pravosudne i izvršne vlasti na onaj način koji bi bio primjeren u razvijenom demokratskom sustavu. Okolnosti ostavke Vanje Marušića bih htjela ponoviti nekoliko stvari koje smo među vremenom ovih dana saznali. Dakle, podsjetimo se da je prva vijest o ostavci Vanje Marušić bila vijest koja govorila da daje ostavku iz osobnih razloga. Neposredno nakon toga saznajemo da je ostavku dala na zahtjev glavne državne odvjetnice. Neposredno nakon toga saznajemo da je to zbog slučaja prometne nesreće vozača Vanje Marušić, pri čemu je nadoknađena šteta od strane USKOK-a za nesreću koju je on prouzročio. Međutim, ono što saznajemo još nakon toga jest da je vozač taj auto imao 24 sata dnevno, da je navodno, prema napisima u medijima, vozač u trenutku nesreće išao po ravnateljicu USKOK-a i tada mu se dogodila prometna nesreća, te da za samu prometnu nesreću, s obzirom da nije bio u alkoholiziranom stanju, nije bilo u pitanju obijesna prebrza vožnja, da je dobio zapravo minimalne prekršajne kazne. I imamo situaciju da je da, USKOK nadoknadio štetu, i da stručne službe u USKOK-u koje se tim dijelom bave, nadam se da se ravnateljica USKOK-a inače time ne bavi, nije tražio regres od vozača. Moramo se zapitati je li primjereno, je li očekivano da iz tog razloga, dakle prometne nesreće vozača za koje on odgovarao, nije bježao i tako dalje, vozača automobila koji je 24 sata mogoviran, u trenutku kad je išao baviti svoj posao, dakle išao je po tu istu ravnateljicu USKOK-a, je li to razlog za ostavku ravnateljice USKOK-a? Da li je to dovoljan razlog da neko ode sa čela takve institucije? Meni se čini da, bez obzira koji je naš sud bio o tome, da ono što je dužnost glavne državne odvjetnice, ali i bivše, sada već bivše ravnateljice USKOK-a, je da dođu pred Odbor za pravosuđe u Sabor i da objasne sve okolnosti kako je do te ostavke došlo. Također, želimo čuti od bivše ravnateljice USKOK-a koje su sve okolnosti dovele do toga i da li je eventualno bilo i prije pritisaka na to da ona da ostavku.